Treći predizborni skup u cilju promocije kandidata za predstojeće lokalne izbore u Svrakama održao je općinski odbor stranke Demokratske akcije Vugošća. Uz kandidate za općinsko vijeće i kandidata za načelnika predstavljena je platforma rada za naredni period. Ovom prilikom poručio svim našim biračima da dobro otvore oči kad izađu na dan izbora kako će za koga će glasiti. Ja i normalno pozivam da glasim za stranku Demokratske akcije. Ali neka obrate pažnju za ovih još 15 dana koliko je ostalo, šta su to platforme drugih političkih subjekata na području opštine Vugošća. Jer najveći broj tih platformi poziva isključivo na rušenje stranke Demokratske akcije i prekid naše vlasti koje smo mi obnašali u Vugošću u kontinuitetu. To nije dobro jer ako hoćete se da se pobjedi, onda se izlazi sa platformom, izlazi se sa programima, izlazi se sa onim što je bolje i što će građani da prepoznaju i da beru tu političku opciju. A Boga mi da nismo valjali ovih 17 ili 20 godina koliko već obnašamo vlast, davno bi nas građani skinuli jer mi nismo nijedan put u dosadašnjim izborima došli na vlast nasilno, nego uvijek sa demokratskim izborima jer smo mi kao stranka stvorene 2090. godine i sformirali i stvorili demokratsko ozračje u Bosni i Hercegovini. Mještani Svraka su naučili, znači, da stranka Demokratske akcije ispunjava sva predizborna obećanja, tako da možemo s punom odgovornošću ponovo obećati da ćemo sve ono što je zacrtano u platformi SDA ispuniti u narednom periodu i da ćemo nastaviti ovaj osmogodišnji uspješan niz razvoja naše općine i mjesne zajednice. Ja ću se svakako, koliko budem glas naroda, znači iz naselja Svrake, ukoliko budem predstavnik, da ću se potruditi da sve ono što je kandidovano sa ove mjesne zajednice bude ispunjeno. Ja se iskreno nadam da će naši sugrađani iz Svraka uz vrlo jasnu činjenicu da kad je SDA na vlasti da se radi, da se ima kome obratiti, da se ide naprijed, zeleno naprijed, da će dati punu podršku svojim kandidatima, naravno dati i podršku probrati na našoj listi od naših 27 kandidata, barem još 10-12 ljudi kojima oni mogu dati povjerenje po različitim referencama, po vokaciji, po starosnoj strukturi, obrazovnoj i drugima. Naravno, bez ikakve sumnje očekujem pobjedu ovdje i SDA i mene kao načelnika i poručujem građanima da jako dobro slušaju kojim šta nudi, kojim šta obećava i da prema ljudima, njihovim sposobnostima, njihovoj viziji odlučuju. Naravno, što se mene tiče, ja imam vrlo jasnu viziju za općinu Vugošća, samim tim i za mjesnu zajednicu Svrake. I u ovom kratkom periodu u kojem sam ranije bio načelnik ispred stranke Demokratske akcije, u kojem su mi ovi građani dali povjerenje, ja im obećavam da ono što je planirano, ono što je izvjesno, da će biti urađeno na kvalitetan način i naravno na ovim izborima očekujem dobru podršku iz Svraka i bolju nego što je bila ranije. Naredni predizborni skup općinskog odbora SDA Vugošća bit će održan u ponedjeljak 24. septembra u velikoj sali zgrade općine s početkom u 19 sati.